Na ugostiteljskom nebu Hercegovine zasijala je nova zvijezda. Hotel Bigeste u središtu Ljubuškog otvorio je svoja vrata u subotu na prigodnoj svečanosti. Veliki broj uzvanika svjedočio je kolika je važnost ovog hotela za ovo mjesto. Ime je staro, ali je objekt potpuno nov, suvremen, estetski oku ugodan i funkcionalan. Ima 4 zvjezdice, 40 ležajeva i 22 smještajne jedinice. Ciljani gosti su nam u svakom slučaju sportaši i sve veći broj gostiju koji dolaze na lokalitet koji je postao zaista znamenitost od prije, ali ovog trenutka se može reći prava turistička oaza i atrakcija Vodopad Kravica. Podatak da je samo u prošloj kalendarskoj godini za Vodopad Kravica prodano 205.000 ulaznica govori da je to destinacija masovnog turizma. Mi smo od vodopada udaljeni nekih 9 km, znači jedini smo hotel koji je u bližoj okolici vodopada i evo sam podatak da smo imali 4 upita od agencija iz Italije za prvo svibanjske praznike za smještaj u našem hotelu dovoljno govori da podgrijava naš optimizam da će hotel zaista imati popunjene svoje smještajne kapacitete. Naravno, usluga smještaja samo je dio ponude hotela. Gosti će na raspolaganju imati i niz drugih sadržaja, odnosno usluga. Od ostalih sadržaja istaknut ću 2 restorana, restoran Stella u kojem se upravo nalazimo, restoran sa dnevnim jelima, gotovim jelima, našu gradsku kavanu i naravno multifunkcionalnu svečanu dvoranu koja je i svadbeni salon, ali je i dvorana za kongrese, seminare, team building i slično, jer smo postigli mogućnost putem kliznih stjenki da pregradimo tu dvoranu na 4 dijela, znači istovremeno možemo raditi 4 različita događaja. Pored toga u hotelu imamo i druge sadržaje tipa salon za masažu, liječnička ordinacija, razni butici, drogerija, supermarket i slično, znači imamo sve sadržaje na jednom mjestu koji mogu zadovoljiti potrebe građana Ljubuškog. Hotel je simboličnim rezanjem vrpce otvorio načelnik općine Nevenko Barbarić. Hotel je nakon toga blagoslovio humački gvardijan Fra Dario Dodig, kojemu je direktor hotela Stjepan Primorac za samostan i župu uručio donaciju u iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka. Uistinu lijepa gesta. Mi smo već nekoliko godina napravili jedan iskorak u turizmu. Dakle, to je plod ulaganja koja smo imali u turističke destinacije, ulaganja koje smo imali u objekte zaštite okoliša. Znate da organizirano upravljamo lokalitetom Kravice, da skrbimo cijelom Tribižetu na jedan kvalitetniji način. Ima tu još prostora za popravku, prostora i za nove investicije, a i za nova radna mjesta. U hotel je do sada uloženo oko 5 milijuna maraka. Planira se uložiti još polovica tog iznosa. Ova investicija otvorila je i nova radna mjesta. Tako je, evo, u ovom trenutku možemo reći, da budem konkretan i precizan, 34 obitelji iz Ljubuškog, 4 obitelji iz Čapljine su na neki način riješile egzistencijalna pitanja, jer 38 ljudi će u ovom trenutku raditi u hotelu Bigeste i u svakom slučaju i u oblasti smanjenja nezaposlenosti učinili smo značajan iskorak. Hotel je već dogovorio prve usluge i prve goste. Led će probiti ljubuški gimnazijalci koji će 22. svibnja u hotelu imati maturalnu zabavu. 4 dana nakon toga bit će i prva svadba, a isti dan u hotelske sobe će se smjestiti skupina turista iz Hrvatske i Slovenije. Svadbene svečanosti dogovaraju se i za sljedeću godinu. Potpisano je već 18 ugovora. Sve nabrojano, garancija je da će ova zvijezda još dugo obasjavati turističko nebo Hercegovine.